Evo, Anice moja, reci mi, od kad si ti počela dolazit, što se promijenilo u tvom životu? Znači, što unutar tebe, osim što si predala život Isusu i primila Isusa za svog spasitelja, što se promijenilo u tebi? Što vidiš da je drugačije u tebi od kad si od 9. mjeseca počela dolaziti na moju službu? Nekako sam mirnije u duši, Lakše se diše? Lakše nekako sve podnosim. Nisam toliko napeta. Straha sam se malo oslobodila, stalno sam živjela u strahu. Strah me bilo od svega i svačega, od ljudi, od života, strah me bilo za dijete, šta će se dogoditi, šta s njim. I toga više nema? Ili ima u manjoj mjeri? U manjoj mjeri. Okay. U manjoj mjeri. Znači, iznutra si sretnija, iznutra sam rasterećenija i ne živiš više toliko u strahu. Da, istina. A koliko si dugo bila u tako tužnom i jadnom stanju? A dugo. Dugo? Jako dugo. Znači, sve ti je krenulo na bolje? Je. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Volimo te, Isuse, da, volimo. Jel mene isto voliš, Anica? Vas neizmjerno volim. Ja tebe, Anica, volim.